7 osoba je poginulo, a 14 ih je ozlijeđeno u eksploziji koja se dogodila u tvornici streljiva Prvi Partizan u Užicama u Srbiji. Ukupno su 4 eksplozije potresle tvornicu koje je bilo 300 radnika. Ministar unutarnjih poslova Srbije Ivica Dačić nakon obilaska mjesta nesreće rekao je da je još rano govoriti o uzrocima eksplozije, no nagađa se da je uzrok iskra iz jednog od strojeva. Večera se desila jedna velika tragedija, znači prema dosadašnjim saznanjima ukupno je poginulo 7 radnika, 6 žena i 1 muškarac. O uzrocima ove nesreće, eksplozije i kasnije požara od koje su nastradali radnici će svakako završnu reč dati istraga koja će tokom prepodneva ovdje biti vođena od strane naše kriminalističke službe.